Drage naše gledateljice i dragi gledatelji, lijepo vas pozdravljam na početku još jedne putopisne reportaže, to smo mi. Današnja priča nas vodi u Đakovo, gdje naši dragi prijatelji iz tamburaškog sastava Zvona obilježavaju 25 godina svog rada na tamburaškoj glazbenoj sceni. Nadamo se da ćete uživati u još jednoj našoj priči kojom donosimo upravo iz srca Slavonije. Predstavit će nam se mnogi tamburaški sastavi kao i vokalni solisti. Stoga uživajte zajedno s nama u još jednoj putopisnoj reportaži, to smo mi. Đakovo, Đakovo grade, divan, divan si ti, Mandićevac i tvoja vina, daleko poznati. Đakovo, Đakovo grade, divan, divan si ti, Mandićevac i tvoja vina, daleko poznati. Tvoje su male, dva parka i katedrala. Volim te Đakovo grade i tvoja sela mala. Ulice tvoje su male, dva parka i katedrala. Volim te Đakovo grade i tvoja sela. Najljepši grad na svijetu, Đakovo to si ti, i tvoji Lipicanci su nas upoznati. Najljepši grad na svijetu, Đakovo to si ti, i tvoji Lipicanci su nas upoznati. Volim te, volim te grade, volim te ko sunca sjaj, Gorjani selo moje, moj rodni Zavičaj. Volim te, volim te grade, volim te ko sunca sjaj, Gorjani selo. Drage naše gledateljice i dragi gledatelji, kao što smo i rekli na samom početku naše emisije, danas se nalazimo u Đakovu, u srcu Slavonije, a povod imamo zaista jedan prekrasan povod. Tamburaški sastav Zvona obilježava 25 godina svog rada. Pa evo, s nama je Tomislav Nemet, član tamburaškog sastava Zvona od samih početaka, pa Tomislav, lijep ti pozdrav. Hvala lijepo i pozdrav svim gledateljima Osječke televizije. Evo Tomo, rekao sam, povod imamo zasigurno jako lijep i svečan, 25 godina tamburaškog sastava Zvona. Tako je, evo ovo smo odlučili obilježiti, to je jedan srebrni jubilej i pozvao sam sve članove koji su nekada svojim radom doprinijeli u tamburaškom sastavu Zvona. Evo žao mi je što su neki ošli preko bare pa im je daleko, nisu mogli doći, ali evo većina su se odazvala, njih jedno par samo fali i slavimo 25 godina rada, nadam se da ćemo još barem toliko izdržati ovoga. Evo od početaka sami gajimo izvornu tradicijsku glazbu i ove pjesme radimo na temeljima izvorne slavonske glazbe. U našem programu svakako ima i druge pjesme, ali evo, pokušavamo svoj neki imidž i identitet stvarati na slavonskoj glazbi. Tako da, upravo što si rekao, ostali ste izvorni i dosljedni, evo, ovom tamburaškom nekakvom izričaju i to nije mala stvar, 25 godina, treba to ipak odraditi, nije to mali broj godina.
Pa nije, u svakom slučaju, uspjeli smo se skupiti prvi bend koji je započeo 1994. godine. Evo, tu je stara ekipa, znači svi smo, hvala Bogu, živi i zdravi. I evo, večeras ćemo i odsvirati jednu pjesmu i svi drugi svirači i pjevači koji su sudjelovali i radili u bendu će također isto odsvirat ćemo jednu pjesmu zajedničku. Imamo tu goste, tu je naš Šima Jovanovac, ajmo reći gdje sam ja započeo svoje prve korake snimanja i kod njega smo prvo radili u studiju. Zatim tu su ženska vokalna skupina Vranovke iz Vranovaca. Popratit će nas u dvije pjesme i nešto će sami odraditi. Zatim tu su jedni mladi tamburaši isto koji nisu otišli u neke nove vode, to je Slavonski vez, Slavonija band i evo svi moji prijatelji koji su nekad svirali u bendu. Odlično, Tomo, svi ljudi evo, s kojima vi usko surađujete, pa nadam se da će naši gledatelji uživati evo, sa ovim koncertom iz Đakova. Evo, ja se nadam i evo, izuzetna mi je čast i drago mi je što su se ljudi odazvali. Hvala puno. Molim. Znana, tiho sliva staza, blato ukaljana. U jesenske dane, svi se momci žene, a ja nemam koga, ti nećeš za mene. A ja nemam koga, ti nećeš za mene. Pašu piti s bežarima, pašu i nad svatovima, nek te prose, nek te nose, nek idu daleko, ne vraćaj se nikad više, nek ti dušu peru kiše, bar kad ti neću, ti zinata večarsko. Sokaku, momci cure ljube u jesenskom mraku. Stiže jesen pusta, zbogom kosog usta, cure se udaju, tebe drugom daju. Cure se udaju, tebe drugom daju. Pašu piti s bečarima, pašu i nad svatovima, nek te prose, nek te nose, nek idu daleko, ne vraćaj se nikad više, nek ti dušu perukiše, plakati neću iz inata večarskog. Ja ću piti s bežarima, pašu i nad svatovima, nek te prose, nek te nose, nek idu daleko, ne vraćaj se nikad više, nek ti dušu perukiše, plakati neću iz inata večarskog. Večarsko.
rekli smo da ovdje danas u Đakovu imamo puno gostiju na koncertu tamburaškog sastava Zvona povodom 25 godina njihovog djelovanja. Jedni od njih, odnosno jedne od njih su ženska pjevačka skupina Vranovke iz Vranovaca. Pa evo, lijep vam pozdrav. Hvala lijepa. Pozdrav svim gledateljima Osječke televizije, naravno i svim večerašnjim gostima koji će biti na ovom prekrasnom koncertu. Tako da evo, kad spomenemo Vranovke, dolazite iz Brodsko-posavske županije, općina Bukovlje, jako vas je lijepo vidjeti. Evo, ovdje nije Đakovo tako daleko, srce Slavonije. Naravno da nije, a Zvona su nama isto posebno u srcu, posebno draga. Upoznali smo se davno slučajno jednim svatovima i od tada je krenula naša suradnja. S njima smo bili zajedno i na Požegi, isto davno prije. Onda smo mi dalje svoje radimo, dečki rade svoje i onda evo sad je došla prilika da nas ponovo pozovu kad je njihov taj jubilarni koncert i što je nama izuzetno drago. Jel? Mi im čestitamo da su se održali tolike godine i mogu vam reći, evo sad smo baš pričali malo ja i Tomislav, ostali su stvarno vjerni svome izričaju, što je najbitnije. Što je najbitnije u ovoj poplavi svega i svačega u tamburaškoj glazbi, od bubnjeva, od ne znam čega, oni se drže onoga svoga i to im je jedan sinonim za uspjeh, kao što je i nama, koje radimo preko 40 godina, držimo se svog izvornog pjevanja. Prošle godine smo bile u Subotici na drugom festivalu tradicijskog pjevanja koje organizira Bunjevačko kolo, gdje je festival natjecateljskog karaktera, gdje smo osvojili sve moguće nagrade. Znači, postali smo zlatni laureati festivala, jer smo pjevale svoje pjesme, a u stručnoj komisiji su bili etnomuzikolozi, jedno između ostalog Ivica Ivanković iz Zagreba, koji je rekao: one se očima dogovaraju kad su na pozornici, one kad pogledaju jednu drugu već znaju šta će zapjevati, one znaju, kaže, ovoga, to je nešto, ali to je i ono kad pjevate i odnosno čuvate svoju tradiciju, pa možete zapjevati u pol dana, u pol noći ono što vam na srcu leži, s čim ste se rodili, s čim ste odgajani i što nastavite sačuvati od ove globalizacije. Da, odlično, evo imate pravu onda poveznicu sa tamburaškim sastavom Zvona, jedni i drugi ste evo ostali nekako dosljedni tom slavonskom starom izričaju, a mislim da vi isto tako jako to dobro radite. Evo i sami ste rekli da ste dobitnici eto jedne međunarodne nagrade. Je, što je kruna našeg rada, znate. Naš rad je započeo davne 78. godine pod patronatom našeg najpoznatijeg etnomuzikologa iz Brodsko-posavske županije i šire, gospodina Mihaela Ferića. Kad nas je čuo na prvoj smotri tamburaškoj u Donjim Andrijevcima, on se oduševio. Tad je nastala suradnja i jedan dugogodišnji rad sa njegovim bivšim brodskim tamburaškim orkestrom koji obišli smo s njim bivšu cijelu Jugoslaviju. Čak su neke članice išle i u Švedsku. Ja, nažalost, nisam, ali evo moja druga Beta koja je bila tu i Katica i išli su ovoga, možete misliti kad je to u ono doba kad su oni ovoga putovali tamo i kad su pronosili tamburašku glazbu širom svijeta. Ta naša suradnja je izrodila jedan CD sa dijelom autorskih pjesama. Autorske pjesme koje su uglavnom odela Darica, jer je gospodin Božo Potočnik dozvolio, kad nas je čuo isto tako, dozvolio da maestro Ferić napravi autorske obrade tih pjesama, prilagodi našoj pjevačkoj skupini. Na Šokačkoj rapsodi 2007. došao je on i njegova gospođa pokojna i ovoga, oni su bili oduševljeni. Mi smo isto kad smo vidjeli, oni su rekli: samo nastavite tako dalje, nemojte prekidati to što radite, to je ono što je vrijedno, jel? Odlično, i ja vam želim da nastavite tako dalje. Použivajmo svi zajedno u koncertu tamburaškog sastava Zvona i evo vas prekrasni gostiju. Hvala vam lijepa. Ništa lipše
ženi milije nema, kad se večar u svatove sprema, ništa lipše ni milije nema, kad se večar u svatove sprema, kad se večar u svatove sprema. Draga naša gledateljice i dragi gledatelji, velika mi je čast i zadovoljstvo evo da na koncertu tamburaškog sastava Zvona povodom 25 godina imamo priliku obaviti razgovor i sa velikanom tamburaške glazbe Šima Jovanovac. Šima, lijep ti pozdrav. Da, hvala lijepo. Meni je isto tako užitak biti na jednoj takvoj proslavi na nekom koji je toliko istrajao, koji drži temelje tamburaške glazbe, jedni od rijetkih. I ja se nadam da će s vremenom se i drugi ugledati i spasiti ono što se spasiti da od izvorne, čiste, jasne i bistre tamburaške glazbe. Tako je, tamburaški sastav Zvona je sigurno sinonim evo za čistu izvornu tamburašku glazbu, pa evo i tvoja nekakva suradnja sa tamburaškim sastavom, sa tamburaškim sastavom Zvona je sigurno ima daleku prošlost, a i budućnost. Pa čuj, od mojih znači 55 koliko je ove godine, njihovih je 25, šta nekih mojih tamburaški 35 i kusur, od kako sam se ja isključivo počeo time baviti. Njih sam upoznao kao djecu, rasli smo, no danas su to vrhunski majstori. Ovo sve što čine u zadnje vrijeme ostaće isto tako u gruntaškim dijelovima pjesama nekakve šokačkog izračaja, odnosno izričaja ove grude po kojem hodamo i koju ponekad i zaboravimo cijeniti koliko trebamo, a nikako to ne smijemo zaboraviti zbog onih svih trudova, zbog krvi i svega onoga što su učili naši djedovi i pradjedovi da bili ovo što jesmo. Bravo. Šima, evo rekao i sam da si proslavio 55 godina i svog rada na sceni, pa evo bio je koncert u Lisinskom, a sada evo pripremaš i nešto novo, to jest nešto isto, ali evo ljudima našim ovdje u Slavoniji, u HNK u Osijeku. Tek počinjem, znači ovo je prvi koncert, znači od 55 godina imamo pet velikih koncerata, prvi je ovaj 18.2. eto u utorak u Hrvatskom narodnom kazalištu u Osijeku, drugi je u Ivane Brlić Mažuranić, onda dolazi finale Požega, ono nedlju 38. pa Vinkovačke jeseni velika pozornica 19. i sve završava ovim Šimunom. Isti je samo naslov, a svaki put su drugi sadržaji i jedna posebna energija. Moram reći gledateljstvu koji to gledaju da morate znati kad zbrojite ove ljude koji jesu na plakatama u tim svim Šimunovima i ove moje proslavi, to su oni najljepši naši leptiri, neki bi rekli golubovi, koji su već u zalazu godina i da su to pravi rijetkosti koncerti jer nas je tako teško skupiti uopće da budemo zajedno. Ja im se zahvaljujem za sve godine kao i vama, kao i televiziji koju ćete to Šimunovo isto tako prikazati jer snimate i bit će mi iznimno zadovoljstvo jer je već sad se zna da je dvorana rasprodana, da to sjednem i pogledam ko čovjeka da se ne moram znojiti. Odlično Šima, rekli ste evo da je to posebna prigoda je evo ovdje večeras isto tako. Vjerujem da će ljudi uživati u ovom prekrasnom koncertu. Naravno, čestitke Zvonima, hvala vama svima, sve vas voli. 105 kila žive vage, vaš Šima. Što je bilo, bilo je, danas je samo san. Što će doći, doći će, sutra je novi dan. Treba mi ruka tvoja, za danas, za sutra, za uvijek. Treba mi ruka tvoja, ne mogu, ne mogu bez nje. Treba mi ruka tvoja, za danas, za sutra, za uvijek. Treba mi ruka tvoja, ne mogu, bez nje. Muzika.
bez tebe mi prazno sve. Svaki dan, godina, kad smo skupa život je, pjesme stih Boži dar. Treba mi ruka tvoja za sutra, za uvijek. Treba mi ruka tvoja, ne mogu, ne mogu bez nje. Treba mi ruka tvoja za danas, za sutra, za uvijek. Treba mi ruka tvoja, ne mogu, ne mogu bez nje. Ne mogu, ne mogu bez nje. Poštovane gledateljice i poštovani gledatelji, polako ali sigurno došli smo do kraja još jedne putopisne reportaže, to smo mi. Nadam se da ste uživali u zvucima tamburice i obljetnici 25 godina tamburaškog sastava Zvona. Lijepo vas pozdravljamo i ugodan ostatak večeri. I kad umre, pjevaće Slavonija, stara mati žita i šuma, široka rava, pradavna Panonija. Kad zapjeva i sunce silazi s uma, pjevaj majko ratara i mehrija, pjesmu ovu što nam život tvara. Pjesma od plamena i žara, i pjevaj majko ratara i bekrija, pjesmu ovu što nam život tvara. Konje vrane kad osedla šokadija, brisne pjesma od plamena i žara. Nek pjeva, gdje mi je Slavonija, Crnica, Klasija i Oluja ravni. Pustaro stara, to je pjesma tvoja, što pjevaju ratari stari. Pjevaj majko ratara i bekrija, pjesmu što nam život stvara. Konje brane kad osedla šokadija, brisne pjesma od plamena i žara. Pjesma od plamena i žara, i pjevaj majko ratara.
svima.